...23. srpnja 1894. u povijesti će ostati zapisan kao dan održavanja prve reli utrke na svijetu. Vozila se 127 km duga dionica između Pariza i Rouena, a pobjednik utrke ju je prešao za 6 sati i 48 minuta. Prosječna brzina pobjedničkog auta iznosila je magičnih 19 km/h. Vjerojatno najpoznatija reli utrka na svijetu, a ujedno jedna od najstarijih, ona je u Monte Carlo. Uske asfaltirane ceste s puno oštrih zavoja pružaju gledateljima pravi spektakl, a za vozače predstavljaju istinski test njihovih sposobnosti. Na takvim stazama do izražaja dolazi i sposobnost suvozača u autu. Vozač je gotovo potpuno ovisan o uputama svojeg suvozača, koje se zapisuju na probnoj vožnji prije prave utrke. Suvozač je najčešće toliko koncentriran na svoje bilješke da zapravo uopće ne gleda na cestu, već smjer i zakrivljenost idućeg zavoja iščitava iz zapisanih uputa.